Što biste vi kupili sa milijun kuna? Za milijun? Suhke, dobili smo milijun kuna, milijun kuna! Kupio bi tamo ono dva štanda da se proširim, da imam radni prostor za manevar. Da tek dobijemo. Vidi ga. Pa ja bi taj iznos podijelila sa svojim cukama na tri jednaka dijela, tako da svaka od nas dobije pola milijuna, pa da se idemo u inozemstvo kupovati krpice. Sohkać. Suhke, Tudor! Tudor! Naš Tapić ima ledo sladole da sakupite ni više ni manje nego 50 bodova. Pošaljite ih i osvojite milijun kuna na PBZ Visa Classic kartici u ledo nagradnoj igri. Mili moj, milijunčiću!